Ovaj zakon neće riješiti probleme. One ključne probleme obnove, pogotovo u gradu Zagrebu, tu možemo jasno govoriti o vrlo konkretnim ciljevima koje su svi očekivali da će biti ispunjeni, o perspektivi trošenja novca koji dolazi iz Europske unije, iz gradskog i državnog proračuna, odnosno o svemu onom što s čime se susreću vlasnici objekata koji su dobili zelenu naljepnicu na području grada Zagreba, uopće neće biti sanirano. Niti protupotresno, niti na bilo koji drugi način, osim one hitne sanacije. Treba će pronaći financijska rješenja, treba će očito osnovati Zavod za obnovu grada Zagreba, sazvati, okupiti sve stručnjake i raditi na tome da se podigne protupotresna zaštita u gradu Zagrebu. Čuti ćete i direktna svjedočanstva i sve ono s čime su se suočili i koja je perspektiva osoba koje su pokušale učiniti već nešto na obnovi svojih objekata koje su stradali u potresu i koja je njihova perspektiva. Obnova kulturne baštine biti neizmjerno kompleksnija i treba pristupiti maksimalno ozbiljno i maksimalno stručno. Kako sa svim problemima i velikim tragedijama kao što su bili potresi, na površinu izlaze ostali problemi grada Zagreba i same obnove, tako je jedan od glavnih problema koji je isplivao na površinu za Zagreb je suluda količina dokumentacije i birokracije koji građani Zagreba trebaju proći kako bi oni prije samog potresa održavali svoje nekretnine i nakon potresa te iste obnavljali. Da živim u zgradi koja ima žutu naljepnicu koju smo uspješno sanirali, krovove, dimnjake, zabavde i stubišta. Još uvijek čekamo povrat novca, onih 12.000 kuna koje nam je vlada odlučila dati. Ono gdje smo sada je kako podići razinu, to jest konstruktivnu obnovu naše zgrade. Zgradu možemo i ono što nam Europska unija i država omogućava podignuti na razinu 2. Konstruktivna obnova razine 2 spašava ljudske živote u Donjem gradu koje prema stručnoj studiji na potres od 6,2 iznose 65.000 mrtvih. Znači trošak od 20.000 eura, od toga država 80% sufinancira, znači 4.000 eura nije upitno, barem ja mislim, za bilo kojeg suvlasnika u Donjem gradu.